Pozdrav djeco! Pomozite mi složiti ovu slagalicu koja prikazuje životinje na farmi. Kako se zove ova životinja? To je svinja. Na engleskom svinja se naziva pig. Što mislite, gdje ide svinja? Jel ju vidite? Tako je, ide ovdje. Sada tražimo gdje ide patka. Na engleskom patka se naziva duck. Vidite li gdje ide? Tako je, patka ide ovdje. Kako se zove ova životinja? Tako je, to je mačka. Na engleskom mačka se naziva cat. Vidite li gdje ide na našoj slagalici? Tako je, ovdje ide mačka. Sada tražimo gdje ide krava. Krava se na engleskom naziva cow. Vidite li gdje ide? Tako je, krava ide ovdje. Znate li koja je ova životinja? Tako je, to je konj. Na engleskom konj se naziva horse. A gdje konj ide na našu slagalicu? Tako je, ovdje u desnom kutu. Konj ide ovdje. Sljedeća životinja koju tražimo je zec. Na engleskom zec se naziva rabbit. Vidite li gdje ide zec? Tako je, ovdje na desnoj strani ide zec. Znate li koja je ovo životinja? To je pas. Na engleskom pas se naziva dog. Gdje ide pas na našoj slagalici? Tako je, pas ide ovdje. Ovo je posljednja životinja koju tražimo. Kako se zove ova životinja? Tako je, to je ovca. Na engleskom ovca se naziva sheep. Gdje ide naša ovca? Tako je, ovca ide ovdje gore. Sada kada smo složili slagalicu, hajdemo ponoviti nazive životinja koje smo danas naučili. Krava, cow. Ovca, sheep. Konj, horse. Svinja, pig. Zec, rabbit. Patka, duck. Pas, dog. Mačka, cat. U kojoj grupi vidiš brojeve? Tako je, u desnoj grupi. Right group. A u kojoj grupi vidiš slova? Tako je, u lijevoj grupi. Left group. Slova se na engleskom zovu letters, a brojevi se na engleskom zovu numbers. Koliko patki
vidiš na slici? 1, 2, 3. 3 patke. 3 ducks. Djeco, znate li brojati do 20? Hajdemo zajedno brojati do 20 na hrvatskom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. A sada ćemo brojati do 20 na engleskom. Jeste li spremni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bravo, djeco!